Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobrodošli u emisiju Loto 6. Prije izvlačenja pogledajmo dnevne dobitnike od 3000 kuna. U nagradnoj igri sezona sreće kreće. Čestitamo svim sretnim dobitnicima i podsjećamo kako je glavna nagrada apartman na moru. Pogledajmo za koje iznose večeras igramo. U ovom 65. kolu igramo za jackpot u iznosu od 4 milijuna 125 888 kuna i 72 lipe. U igri Joker jackpot iznosi 644 465 kuna. Igrajte Joker i su dobici 2,5 puta veći. Pogledajmo večerašnje brojeve. 5 6 4 1 1 2 Dobitna kombinacija u igri Joker glasi 5 6 4 1 1 2 Sutra ne zaboravite odigrati bingo 15 od 90, jer Super Bingo 33 iznosi 4 milijuna 100 tisuća kuna. Sretno svim igračima. Evo nam i prvog broja. 13. 40. 15 31 19 21 i dopunski broj je 20. Dobitna kombinacija ovo kola glasi 13, 15, 19, 21, 31, 40, a dopunski broj je 20. Vrijeme je sada za poruke Hrvatske lutrije. Čestitamo sretnoj igračici iz Zagreba, koja je zavrtjela kolo s dobicima i pretvorila nedobitak u dobitak od milijun kuna. Ja se zovem Marica Pernar. Dobitnica sam milijun kuna druge šanse. Ja sam ostala sam u šoku. Ostala sam jednostavno u šoku. Ukipila sam se. A kasnije kad su se dojmovi stegnu, bila sam jako sretna. Nada da ću možda biti ja izvučena u toj drugoj šansi. Moja potvrda uplatna. Pa igram samo Loto 7 i Eurojackpot igram. Pa poručila bi igračima da igraju i da se uvijek nadaju dobitku. Jer ako ne igraš, ne možeš niti očekivati dobitak. Pogledajmo dobitke ovo kola. U ovom kolu jackpot u igri Joker nije pogođen. Nisu pogođene ni šestica, ni dobitak 5 plus 1, ali zato su tu ostali vrijedni dobici. Čestitamo svim sretnim dobitnicima, evo i što nas očekuje u sljedećem kolu. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot u iznosu od 700 tisuća kuna, dok šestica iznosi 4 milijuna 200 tisuća kuna.
Sudjeluju u nagradnoj igri Lutrije. Sezona sreće kreće. Odigraj bilo koju lutrijsku igru za minimalno 20 kuna i pošalji SMS ili se prijavi putem web obrasca. Svaki dan možeš osvojiti potrošačku karticu u vrijednosti od 3000 kuna, a u glavnom izvlačenju apartman na moru. Više informacija na lutrija.hr. To bi nam bilo sve za večeras. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav. Poštovani gledatelji, u ovom 65. kolu u igri Loto 6 izvučena je sljedeća dobitna kombinacija. 13, 15, 19, 21, 31, 40, a dopunski broj je 20. U sljedećem kolu igri Joker igramo za jackpot od 700.000 kuna, dok šestica iznosi 4.200.000 kuna. Čestitamo svim sretnim dobitnicima. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!